na Zupcima i u Trebinju i okolini. Slučajno smo došli u Kremeni Do da po završetku posla istočimo cisternu vode komši od ovoga što mu kuća sada gori. Između ostalog, čovjek je sam sebi prvo zapalio auto, pa je zapalio kuću, pa je zapalio štalu. Sječe nam upravo crijeva, sam sebi je zapalio, znači, štalu i kuću. Sreće, pa smo bili na licu mjesta, pa smo uspjeli da spriječimo veću materijalnu štetu.